Evo, dobar dan svima. Dakle, kratko bi se osvrnuo na sjednicu odbora za Ustav. Budući da se Gordan Jandroković ponovno išao sakriti za odbora za Ustav, kao što je napravio s poslovnikom Hrvatskog sabora kojeg je uputila naša zastupnica Selak Raspudić, pa se onda odbor za Ustav osramotio i rekao da zastupnici ne mogu predlagati izmjene poslovnika, što je Ustavni sud osporio i tako osramotio odbor za Ustav. Danas smo svjedočili još jednom sramoćenju odbora za Ustav, koji je zaključak odbora za nacionalnu sigurnost da se raspravi izvješće o ilegalnim migracijama koje smo uputili predsjedniku Hrvatskog sabora kao odbor da ga uvrsti u dnevni red, i onda je predsjednik sabora tražio mišljenje odbora za Ustav. Odbor za Ustav je rekao da ne možemo mi predlagati predsjedniku sabora kao odbor za nacionalnu sigurnost da se raspravi izvješće, jer da to nije godišnje izvješće koje se podnosi svake godine, izvješće MUP-a, nego da je to pojedinačno izvješće o pojedinoj temi. Iako zakon o policiji, evo ja ću vam sada to pročitati, dakle članak 4 zakona o policiji kaže: ministar odboru za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost Hrvatskog sabora na njegovo traženje dostavlja pisano izvješće o obavljanju policijskih poslova za pojedinačne slučajeve. Dakle, na temelju zakona izvješće koje je traženo od predsjednika odbora Siniše Hajdaša Dončića, jednostavno trebalo se uvrstiti u dnevni red sjednice, odnosno na plenarnu sjednicu. Ovo pokazuje da vladajuća većina ne želi raspravljati o stanju ilegalnih migracija na području Hrvatske. Sada imamo izjave i talijanske strane i slovenske strane. Ako ste pratili, Talijani su dali izjavu da su ukinuli, zapravo suspendirali Schengen, uveli granične kontrole, jer migranti, ilegalni migranti, balkanskom rutom ulaze u Trst. Dakle, Talijani nisu suspendirali Schengen zbog Lampeduze, nego zbog Hrvatske, i Slovenija je dala istu takvu izjavu. I u ovom kritičnom trenutku, kada je zbog politike ove vlade, koja nije slušala naše apele da vojska na kritičnim točkama izađe na granicu i pomogne našoj policiji, jer je naša granica kao, ne znam, švicarski sir, prolaze migranti kako hoće, ilegalni. Dakle, budući da to nisu željeli slušati, pao je Schengen, zahvaljujući Plenkoviću, Božinoviću, ali zahvaljujući Jandrokoviću, koji, evo, sada uz asistenciju odbora za Ustav ne dopušta raspravu o ilegalnim migracijama na području Republike Hrvatske. I još jedna skandalozna stvar, ja bih molio da to popratite, imate snimku na YouTube sa odbora za Ustav. Član odbora za Ustav i član vladajuće koalicije, Milorad Pupovac, je rekao da on kao političko biće smatra da se o tome ne treba raspravljati. Pazite, on iz pozicije moći, kao član vladajuće koalicije i član odbora za Ustav, kaže neće se o ovoj točki raspravljati. Ja uzimam riječ i kažem da je ovo izjava na tragu totalitarnih izjava ili autoritarnih izjava, gdje vlast iz pozicije moći odlučuje što je tema, a što nije tema. I on nakon toga uznemireno uzima riječ i poručuje mi i poručuje javnosti: ne dao Bog da Grmoja bude ministar unutarnjih poslova ili nešto drugo, ne znam čega se boje. Boje li se možda nekakvih istraga protiv dužnosnika SDSS-a vezano uz korupciju i kriminal, ali zanimljiva i znakovita poruka, i napušta teatralno sjednicu odbora, deponira svoj glas i odlazi. Vladajući naravno donose većinom glasova odluku da, iako je najvažnije tijelo u Hrvatskom saboru koje se bavi nacionalnom sigurnošću zatražilo raspravu od predsjednika Hrvatskog sabora, dakle odbor za Ustav donosi odluku da ta točka ne može ići u dnevni red. Više će o ovom našem prijedlogu da vojska dođe na kritične točke reći bivši profesionalni vojnik Hrvatske vojske, hrvatski branitelj, budući da nam ovi neki iz imovinskog pokreta koji sada igraju isto kao i Zekanović i ostali poručuju da, evo, traže vojsku oni koji nisu bili u vojsci, ako to nema nikakve veze. Dakle, mi smo političari i nije ovdje pitanje ko je bio u vojsci, ko nije, nego kakva je situacija sa ilegalnim migracijama na području Republike Hrvatske i može li naša policija izdržati sav ovaj pritisak.